Možda se na prvu ne čini da u kupaonici treba puno prostora, ali kozmetičke se sitnice nakupe. Raznih aparata imaju sve više i muškarci i žene, a dobro bi bilo da u kupaonici imate mjesta i za primjerice ručnike. Ovo je jedna moderna kupaonica u kojoj će se mjesta naći za sve. Središnji je element organiziran ladicama, tako da se u njima kozmetika jednostavno slaže i uvijek je nadomak ruke. Isto je s neizbježnim aparatima, a u visećem će se elementu naći mjesta za ručnike. Ono što kod ove kupaonice treba naglasiti je da je uzdignuta od poda, što, osim omogućavanja praktičnog čišćenja poda u kupaonici, daje i dozu prozračnosti. U posljednje je vrijeme u trendu drveni namještaj u kupaonici. U ovoj je kombinaciji s elegantnom crnom bojom koja daje uzvišeni ugođaj prostoru. Metalni okvir namještaja djeluje pomalo retro, a opet zbog prozračnih nogica na kojima se nalaze elementi, prostor nije zagušen. Kombinacija otvorenih i zatvorenih ploha daje dinamiku prostoru, ali ujedno i dovoljno mjesta za spremanje potrebnih detalja u kupaonici. Ljubitelji neutralnih interijera birat će vječnu bijelu boju. I zaista, ako niste ljubitelji trendova i eksperimentiranja, to će biti izvrstan odabir. Dodatan plus je da takav prostor može često mijenjati svoje lice. U ovom slučaju definiraju ga tapeta i zelenilo, ali ukoliko vam to dosadi, samo njihovom promjenom kupaonica će dobiti sasvim novo lice. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.